Dobro jutro još jednom. Evo 10 sati je, vrijeme je za naše novo predavanje koje će održati kolegica Marija Raguž i Ana Naglić. Evo, vidimo vas, dobar dan. Jel se čujemo? Samo Dobar dan, se čujemo. čujemo se, odlično. Odlično. Evo, meni je baš drago da vas možemo ugostiti. To su dvije učiteljice koje su imale ideju. Ideja se proširila na cijelu školu. Uvukle su učenike razredne nastave u svijet bajki, da ja sad ne otkrivam i da ne pričam i da ne duljim. Kolegice, izvolite, ja se isključujem. Hvala. Dobar dan svima. Evo samo da podijelimo našu prezentaciju. Isprike, mi smo vrlo uzbuđene. Toliko da se tresemo. Evo, kao što je Josipa najavila, mi smo učiteljice razredne nastave. Ovo pored mene je moja kolegica Marija i moja mentorica, moram reći, iako nije to htjela da najavim. Dobar dan svima. Ja sam Ana. Mi radimo u jednoj slavonskoj školi, točnije u osnovnoj školi August Cesarec Ivankovo pored Vinkovaca i zajedno s još jednom našom kolegicom ove godine smo preuzeli novu generaciju prvašića. Projekt o kojem ćemo vam danas pričati smo provodili prošle godine s našim četvrtašima i zapravo u cijeli taj projekt je bila uključena naša razredna nastava. Čisto informativno, mi u školi imamo 12 razrednih odjeljenja. Otprilike brojimo oko 200, 200 i nešto učenika. Kada smo zapravo raspravljali, pričali o ovom projektu, htjeli smo napraviti nešto jer smo imali želju za nekakvim zajedništvom, za druženjem. Željeli smo jedan projekt koji će povezati i nas učiteljice i nas učenike, jer mi zapravo radimo u dvije smjene pa se nemamo baš priliku niti vidjeti, niti družiti toliko često. Kada smo na tom zajedničkom prvom sastanku se svi sastali, odlučili smo da je najbolje možda da odaberemo bajke prema generacijama. Znači, jedna generacija je obrađivala jednu bajku i svaka kolegica se zapravo sa svojim paralelkama dogovarala o aktivnostima koje će provoditi. Mi ćemo na današnjem predavanju pokazati zapravo sve aktivnosti koje su provedene kroz 4 generacije. Odmah se ispričavamo što možda za ove prve 3 generacije nećemo toliko možda detaljno moći isprezentirati, jer pokazat ćemo ono što smo vidjeli, što smo čuli kolegice da su tu, one bi vjerojatno to detaljnije ispričale, a malo ćemo onda veći naglasak staviti na taj 4. razred čisto jer smo ga eto provodile, pa će ispast možda mrvicu opširnije. Prije nego krenemo o samom projektu, samo ćemo dati jedan kratki teorijski uvid u općenito u bajke. Evo još jednom pozdrav svima. Ja ću vam sad malo reći i podsjetiti vas u stvari što su bajke. Bajke su podvrsta priča i jedan od najstarijih oblika usmenog narodnog izražavanja. Sama riječ bajki dolazi od glagola bajati, što znači čarati ili vraćati. Jedan zastarjeli naziv je još gatka, koji također dolazi od glagola gatati. Bajka se kao književna vrsta do danas mnogo razvijala i mijenjala, tako s obzirom na vrijeme njezinog nastanka i način pisanja razlikujemo i tri vrste bajki. To su narodna ili klasična bajka, umjetnička bajka, te fantastična priča ili suvremena bajka. Narodna ili klasična bajka imala je početnu strukturu bajki koja se vrlo dugo zadržala. U njoj se pojavljuju nadprirodna bića, vještice, zmajevi, vile, zatim čudesni predmeti kao što su čarobno zrcalo ili leteći ćilim, te nemogući događaj gdje se žaba pretvara u kraljevića. Te narodne bajke često počinju sa onom bio jednom jedan, a završavaju živjeli su sretno do kraja svog života. U narodnim bajkama su dobri likovi uvijek nagrađeni, a zli kažnjeni. U njima se događaji nižu jedna za drugim, bez opisa, a puni procvat narodne bajke doživljavaju s pojavom braće Grimm. Umjetnička bajka, ona nastaje tako što je autor izabere jednu bajku, zatim izmijeni neke njezine dijelove, doda nove likove, događaje, te na kraju prilagode jezično i stilskim vremenu u kojem žive. Najveći pomak umjetničke bajke učinio je Hans Christian Andersen.
Njegove prve bajke su u početku vrlo slične narodnim bajkama, međutim on iz svojih bajki izbacuje te narodne motive i zamjenjuje ih motivima iz svog osnovnog života. Bajke je očistio od grubosti, ali je unio tugu, tragične završetke i ironiju. U bajke unosi lirske opise i emotivan ton pripovijedanja. Fantastična priča se pojavljuje u stvari s Lewisom Carrollom. On je u svojim fantastičnim pričama sjedinjuje stvarni, čudesni i podsvjesni svijet, što se posebno vidi u njegovoj Alisi u zemlji čudesa. Fantastične priče se često izjednačavaju sa pojmom suvremene bajke, međutim ima dosta razlike između ova dva pojma. U suvremenim bajkama još uvijek imamo te početke koji su vrlo slični, tipični i kao i završetke, ponavljanja te vrlo često iste motive, dok u fantastičnim pričama to ne uočavamo. U suvremenim bajkama još uvijek imamo tog junaka koji je najvažniji i bitan, zatim likove koji su tipizirani, plošni i bez ikakvog zanimanja za njihov unutrašnji život. Dok u fantastičnim pričama likovi su vrlo jaki, samosvjesni, individue, te postoji zanimanje za njihove karaktere. Još jedna razlika između fantastične priče i suvremene bajke je u tome što u bajkama nema vremena radnje, a dok u fantastičnim pričama radnja je smještena u vremenski okvir. E sad samo nekoliko možda činjenica podataka koje možda niste znali o starim verzijama bajki. A naime, te stare originalne bajke su bile dosta morbidne, jezive, one su služile kako bi privukle masu, ali zapravo kako bi i djeci i odraslima dali upute kako se treba u društvu ponašati ili kakve opasnosti postoje. Najčešće nisu imali sretne završetke i pisali su ih u 17. stoljeću Charles Perrault i Jean-Baptiste Basile, a kasnije su ih braća Grimm nastavila pisati u 19. stoljeću. Međutim, ono što je dalo izgled današnjim bajkama su zapravo Disney i slične kompanije koji su, ajmo reći, modernizirale te bajke, dodali im sretne završetke, u principu ih napravili onakvima kakvi mi danas poznajemo. Sada ćemo samo vidjeti te nekakve stare verzije bajki gdje možemo vidjeti da je Crvenkapica zapravo pojedena od strane vuka, tu je djeci se dalo upozorenje da trebaju paziti na divlje i opasne životinje. Zatim naišli smo na podatak da se pepeljuga prvi put spominje oko 850. godina u Kini. Danas u svijetu navodno postoji više od 700 verzija. U ovim starim verzijama postoji jedan podatak gdje piše da je pepeljuga pokušala slomiti vrat maćehi na način da je bacila sanduk na nju, dok su njene zločeste polusestre zapravo sebi odrezale, jedna odrezala nožni palac, a druga petu kako bi stale u cipelice. Ja neću sad sve proći ove bajke, možda ću još samo spomenuti ono što je meni bilo zanimljivo, a to je Zlatokosa i tri medvjeda. Iz bajke otprilike iz 1837. godine smo naišli na činjenicu da postojala su dva ili tri zapleta. U jednom su medvjedi otkinuli, zapravo pokidali Zlatokozu na komade i pojeli je. U drugom dijelu je ona bila vještica koja je bježala, pala je kroz prozor, pritom bijegu je zapravo i pala slomila vrat, dok u trećoj verziji nije slomila vrat, nego je bivala ulovljena i poslana u popravni dom. Možda najmorbidnije što smo našli kada smo tražili činjenice i podatke o tim starim bajkama je zapravo riječ o Trnoružici. Naime, Trnoružicu je silovao kralj, ona je u snu rodila blizance. Jedan od tih blizanaka je zapravo isisao otrovni lan, pri čemu se onda ona probudila i zaljubila u kralja. Međutim, kralj je imao svoju ženu kraljicu koja je bila ljubomorna i htjela iskuhati te blizance i poslužiti ih kralju da ih pojede, međutim tu se kuhar smilovao i na taj način spasio djecu. Evo sad, to je samo nekakav uvid u to kako su bajke nekoć izgledale, a svi znamo kako bajke danas izgledaju. Sada ćemo prijeći na sami projekt.
Kao što sam ranije rekla, u našem projektu, u tom projektnom danu, kolegice su na razini generacije odabirale bajke i dogovarali su se za aktivnosti. Radili smo onaj princip kružnih radionica gdje su djeca pokušala unutar generacije obići sve aktivnosti. Negdje je to bilo moguće, negdje se paralelno radilo na više aktivnosti. Na samom tom projektnom danu zapravo smo pokazali prezentaciju rada svega onog što smo radili. Mi smo zapravo imali želju prezentirati rad vani u školskom dvorištu, jer imamo prekrasno dvorište i veliko. Međutim, bilo je toliko ružno vrijeme, toliko je puhalo da smo se na kraju morali povući u našu školu, u školsku dvoranu, pa ćete po fotografijama vidjeti zapravo pozadinu školsku dvoranu, a ne prirodu gdje su trebali biti obješeni, prikazani svi radovi kako bi svi učenici naše škole mogli vidjeti što su djeca radila. A sve učiteljice koje su stigle i imale vremena kasnije su mogle nakon tog projektnog dana nastaviti rad na bajkama. Prije samog projekta o bajkama mi smo imali jedan projektni dan, jedan filmski dan koji zapravo se u našoj školi održava već nekoliko godina. I on nam je zapravo poslužio u sam uvod ovog projekta o bajkama. Naime, u našoj školi ima oko 500 učenika i svi sudjeluju na tom filmskom danu. Mi taj dan nemamo klasičnu nastavu, nego se prikazuju filmovi ovisno o uzrastu djece. Nakon toga imamo različite aktivnosti i radionice. S obzirom da smo mi na razini razredne nastave znali da ćemo provesti bajkoviti dan, ove godine sam za razrednu nastavu odabrala filmove koji imaju nekako uporište u bajkama, pričama ili slikovnicama i ovim putem bih spomenula da filmove posljednjih nekoliko godina pronalazim na filmskom portalu Vrti svoj film. Mi kao škola imamo godišnju pretplatu i svi učenici i djelatnici naše škole mogu gledati filmove koji se tamo prikazuju uz same filmove koji su prikladni djeci po uzrastu, žanrovski, tematski, dobivate s njihove strane i radne materijale i metodičke materijale, tako da evo preporuka nekome ako niste još čuli za njih da malo škicnete i vidite što nudite. Tako da smo s njihovog portala za naš projekt odabrali film Mjesta ima na metli svima za prve razrede, dok su treći razred i četvrti gledali buntovne stihove. Ovaj film Mjesta ima na metli svima rađen prema istoimenim slikovnicama. Radi se o jednoj prekrasnoj i dobroj vještici koja ima svog vjernog mačka i oni naravno lete na metli iznad 7 mora, gora i planina, sve dok se ne dogodi da jedan dan naša vještica izgubi šešir i zapravo njihove tada avanture kreću. Na kraju filma se bore protiv zločestog zmaja i tu pobjeđuju. Film Buntovni stihovi, meni osobito, možda jedan od dražih filmova, ali vidjeti da je nekonvencionalan, drugačiji. To je dugometražni film, također je rađen prema britanskoj popularnoj istoimenoj slikovnici. Ona je pisana u rimovanim pjesmama, i film, ali i slikovnica, i zapravo svaka ta pjesma se temelji na drugoj klasičnoj bajci. Pa ćete u filmu vidjeti da postoje i Crvenkapica, Snjeguljica i Tri praščića, i Janko i njegov čarobni grah i tako dalje. A središnji motiv filma je zapravo prijateljstvo između Snjeguljice i Crvenkapice i prikazuju nam zapravo što bi se dogodilo kad bi likovi u bajkama imali svoju slobodnu volju, kad bi se počeli ponašati drugačije od žanrom zadanih okvira. Tako da evo, prekrasna animacija, naša preporuka za ova dva filma. Napomenula bih da imate slikovnice, mogu se kupiti u Hrvatskoj, imaju i gradske knjižnice, ovu slikovnicu Mjesta ima na metli svima, pa slobodno ih posudite ako ćete s djecom sad raditi u prvom razredu. Još jedan uvod u naš projekt, bilo je gostovanje pripovjedačice bajki Margarete Peršić. Naime, njen dolazak smo dogovorili s našim promotorom školske knjige, te se njemu i školskoj knjizi još jednom zahvaljujemo na ovom vrlo zanimljivom i zabavnom posjetu. Margareta Peršić na nekonvencionalan i originalan način pripovjeda bajke iz priče, iz baštine različitih naroda i kultura. Posebnost njezine interakcije je u tome da na duhovit način uključuje publiku od samog početka. Ona gotovo svakom liku iz bajke pridružuje po jednog slušača iz publike, koji na taj način postaje aktivni sudionik pripovjedanja.
učenici sami odglume dio priče ponavljajući riječi, zvukove, pokrete koje ih Margareta nauči u letu. Evo, kao što možete vidjeti na ovim fotografijama, ona je osim učenika naše škole u svoje pripovjedanje uključila našeg ravnatelja, promotora školske knjige, zatim kolegu učitelja i jednu kolegicu. Znači, ovo je bilo jako zabavno, djeca su zaista uživala i evo toplo je preporučamo. Vjerujemo da su već neki gledali i slušali Margaretu, ali za one koje nisu, evo, jedna topla velika preporuka, vrlo zabavno i djeca su stvarno, stvarno uživala. I jedan odličan uvod u naš projekt. Da, kao što je Marija rekla, ovo je uvod bio u naš projekt kao i filmski dan. E sad ćemo prezentirati ono što smo zapravo s djecom radili. Kolegice prvih razreda odlučile su se za bajku Plesna haljina žutog maslačka. One su imale čitanje i analize bajke. Oni su jedini uspjeli taj dan na kratko vrijeme izaći van, ali su se morale vratiti unutra. Oni su radili s djecom usporedbu ljudi, biljaka, povukli su paralelu tu kakve su biljke u priči, da su nažalost ponekad i ljudi takvi u stvarnom životu. Naravno, nije samo bilo riječ o lošim likovima, bilo je tu normalno i dobrih likova. Radili su s njima bal cvijeća. Uz to što su napravili sa učenicima, su napravili slikopriču. Svi znamo da u prvom razredu sad s djecom proučavamo, gledamo različite slikopriče kako bismo djecu uključili u sam proces čitanja. Pa su tako i kolegice zapravo pretipkale, prepisale Plesnu haljinu žutog maslačka i pojedine dijelove su ostavili prazne kako bi djeca mogla nacrtati ono što su one željele, je li to bio pauk, mreža, pojedino cvijet. Tako da, evo, ovo je vrlo zanimljivo, možda dobra ideja, čak sad i nama prvašićima, tako što je napraviti s djecom, nevezano samo za ovu lektiru, za bilo kakav tekst. Osim toga su odradile s djecom i dramsku jednu vježbu. Riječ je o vježbi Pletimo mrežu. Naime, učenici su stali, imali su zadatak stvoriti zapravo razrednu mrežu lijepih riječi i ohrabrenja bacajući klupko vune. One bi stali u krug i dobacivali su jedan drugome klupko vune i tad bi uputili nekakav kompliment svojim prijateljima iz razreda i zapravo se stvorilo jedno pozitivno okruženje. Mogli ste vidjeti ogromnu mrežu, a djeca su zapravo bila ispunjena tim lijepim riječima. Osim toga, učiteljice su imale i likovne aktivnosti. Sa učenicima su izrađivale cvjetne livade, koristile su kolaž, papir, karton. Izrađivali su cvijeće koje im je u prikazu, koji ćete malo poslije vidjeti, su služili tako da bi mogli cvijet držati u rukama. Napravili su cvjetna pokrivala za glavu, ajmo tako reći. Od krep papira su s učenicima napravili ove suknjice što možete vidjeti na djevojčicama. Mislim da su čak izreciklirale ove žute majice, da imaju neke starije generacije, tako da je dobar dio djece obučen u te žute majice. Napravili su, ajmo reći, svoje kostime. Nakon toga te cvjetove su iskoristili kako bi ukrasili naš školski atrij. Naime, mi u školi imamo tri velika školska atrija, zaista prekrasna, gdje su posađeni borovi, imamo zelenila. I za dan, majčin dan, su ukrasili atrij dodatno sa tim cvijećem. Ja mislim da su imali čak i s roditeljima nekakav susret, pa da je to zato bio povod. I na kraju su imali glazbenu aktivnost. Svi znate koliko je teško s prvašićima, mi se sad upravo podsjećamo, malo zaboravimo. One imaju oko 50-ak i nešto, čini mi se, prvašića. Izvele su tri plesa, djevojčice su plesale na valcer cvijeća. Imali su jednu zajedničku točku, dok su dječaci malo digli cijelu dvoranu na noge sa rintim tagidim. Je da je pjesma izvan same Plesne haljine žutog maslačka, ali evo, nešto što je zapravo probudilo sve učenike, njih je 150 sjedilo i gledalo i uživalo u njima. Sada dolazimo do drugog razreda. Kolegice i kolega su obradili bajku Kraljevna na zrnu graška. Imali su nekoliko likovnih aktivnosti. Jedna od aktivnosti je bila izrada nakita od plastelina, pri čemu su izrađivali ogrlice, naušnice, mislim da je tu bilo čak i prstenja. Te su izrađivali dva različita kreveta. Kao što možete vidjeti na fotografiji, jedan je krevet izrađen od tkanine
u starom okviru za fotografije ili za nešto što smo koristili u školi. Tu su stavili ovu bebicu koju su našli Barbiku, a s druge strane imate ovdje dolje u kutu prikaz kreveta u kutiji, ajmo reći jedan 3D prikaz krevetića u samoj kutiji. Osim toga, kolegice su i kolega s djecom pisale stihove vezane za ovu bajku koja je pisana u Rimi. Mi imamo ovdje jedan prikaz koji kaže, jedan stih zapravo, strofu, je li tako? Oni su imali da, više toga. Da. Oprostite. Kaže, mene sad je jako frka i strah me za guzu drpa. Ja, mama, što se bojim i hladnim se znojim. Tako da su samu bajku obradili kroz pisanje stihova. Izradile su s učenicima slikovnicu i lento priču. Mi smo bili vremenski ograničeni, to moram napomenuti, tako da smo morali neke stvari i požuriti. Pa nije bilo moguće recimo djeci kod slikovnice dati da oni pišu tekst, pa se djeci isprintao tekst, a oni su crtali, dok je druga grupa radila jednu lento priču. Također su učenici imali napisane dijelove teksta koje su oni zatim oslikavali. I na kraju su nam prezentirali bajku kroz jednu zaista prekrasno kostimiranu glazbeno-scenski prikaz gdje je njihova jedna učiteljica glumila pripovjedačicu. Oni su izradili, kao što vidite, krune i ove tilaste haljine. Međutim, ono što bih ja možda napomenula, da iako su učenici imali upute što treba raditi u pojedinom dijelu dok kolegica pripovjeda, oni su imali i slobodu zapravo kreativno doprinijeti u okviru tog zadanog scenarija, tako da je to bilo zaista nešto onako možda malo drugačije jer je popratila glazba i u vrlo kratkom vremenu su to uspjeli napraviti. Treći razredi su zajedno sa svojom učiteljicom se odlučili za narodnu bajku Zlatna jabuka. Nakon čitanja bajke, oni su obradili i analizirali bajku, te su riješili radne listiće koje su im učiteljice pripremile. Nakon toga su izrađivali kocke pričalice. Naime, njima su učiteljice dale znači, prikazanu kocku i oni su na svakoj strani kocke trebali nacrtati jedan događaj. Nakon što su nacrtali na svim stranama, oni su onda tu kocku složili, zalijepili, znači napravili kocku i zatim su pričali onda svoje priče. To su radili u grupama, tako da je svaki učenik u toj grupi ostalim članovima pričao svoju priču. Drugi učenici su radili znači osobne iskaznice likova. Izabrali su jedan lik iz bajke. U gornjem lijevom uglu su nacrtali lik, napisali su osobne podatke lika, ali i osobine likova. Nakon toga su uspoređivali te svoje osobne iskaznice, a posebno te osobine likova koje su napisali. Zatim su osmislili i izrađivali plakat za predstavu. Naime, oni su planirali napraviti jednu predstavu, pa kako bi mi znali o kojoj se predstavi radi, oni su izradili vrlo zanimljive i lijepe plakate koje su nam pokazali. Izrađivali su slikovnicu, ovo je također bio rad u grupama, gdje su oni zajedno se dogovarali tko će što raditi, izradili su tu svoju slikovnicu koju su onda zatim pokazali i prezentirali ostalim grupama i učenicima. Mogu reći da je bilo, barem su tako učiteljice nam rekle, vrlo zanimljive slikovnice. Ono što smo mi vidjeli stvarno vrlo interesantno i maštovito. Zatim su nam pokazali tu svoju predstavu. Oni su osmislili kostime, scenografiju, imali su pripovjedačicu koja nas je uvodila i vodila kroz ovu bajku, a djeca su nju pratili i prikazivali svojim radnjama, pokretima i bili su vrlo zanimljivi, pravi pravcati glumci. U tako kratkom vremenu odlično pripremljeno i uvježbano. Sad smo došli do naših četvrtih razreda.
Naime, prošle godine, dok smo bili još treći razred, mi smo u sklopu izvanučioničke nastave posjetili Slavonski Brod i obišli smo kuću Ivane Brlić-Mažuranić. Tamo smo slušali o njezinom radu i njezinom životu i kako su nastale bajke, te što je knjižnicu potaknulo na stvaranje nekih likova koje smo upoznali u njezinim bajkama. Pa tako smo saznali da je ideju za Tintiliniće pronašla u tome dok je promatrala u stvari kako gori vatra u kaminu i ono pucketanje i skakutanje žara iz vatre. Ove godine smo opet bili u Slavonskom Brodu, ali smo bili kada su se održavali dani Ivane Brlić-Mažuranić pod nazivom U svijetu bajke, te smo onda došli na ideju kako bi mogli u stvari nazvati i ovaj naš projekt. Djeca su u tim danima upoznali Šegrta Hlapića, koji je učio djecu kako se čiste cipale, kako se vežu vezice, jer nažalost i u četvrtom razredu smo imali njih nekoliko koji još uvijek su imali poteškoća sa vezanjem vezica. Upoznali su i Regoća i Kosjenku, ali i Nevu Nević. E sad, trebalo je izabrati bajku koju ćemo mi obraditi na ovom našem projektu. I u razgovoru s djecom, oni su se sjetili tog Tintilinića, što im je bilo vrlo zanimljivo. Te smo se mi onda odlučili da ćemo mi raditi šumu Striboru. E sad, što smo sve radili? Na početku smo radili portret Ivane Brlić-Mažuranić. Dio djece je radio na ovom žutom običnom papiru, a dio djece je radio portret na ovom papiru koji je za pozadinu imao ovi stari krasopisi. Pa onako vrlo zanimljivo djeluju ovi portreti. Zatim su radili redoslijed događaja, ali u slikama. Znači, složili su se tko će što raditi i svi su, znači, sami su se dogovarali tko će što raditi i bacili su se, da tako kažem, na crtanje. Djeca su nam u školu donijela svoje crne, trebale su biti crne čarapice, to su mogli biti i rasparane i čarapice sa rupicama koje smo mi reciklirali i od njih izradili guje koje su nam kasnije služile kao rekviziti. E sad, kod dramatizacije, kako ćemo raditi dramatizaciju, nismo htjeli pripovjedača ili glumce koji će govoriti tekst, mi smo se odlučili da ćemo mi repati. Naime, inspiraciju za stihove ove naše rep pjesme pronašli smo iz animiranog filma Ane Despot, Šuma Striborova. Nešto ćete o ovome filmu čuti kasnije. Malo smo te stihove doradili i prilagodili za naš rep. Da bi to bilo što zanimljivije, pripremili smo i izradili kostime koje su djeca obukla i prikazala za vrijeme ovog našeg repa. Ovdje smo stavili samo jedan mali dio stihova koje smo imali, cijelu našu pjesmu i taj rep stavit ćemo poveznicu u chat, pa ćete moći poslušati onoga ko bude zanimao. Nadam se da će vam se svidjeti, nama je bilo vrlo zanimljivo, djeca su zaista, zaista uživala. Evo, na početku su bili ovi stihovi. Bila jednom jedna, šuma neobična, spokojna i tiha, malo čemu slična. Dio učenika je bio obučen u zeleno, zelene majice, imali su zeleno platno i oni su glumili šumu. Tako, dok su dio učenika bili su, znači, podijeljeni u grupe po 3, 4, 5 učenika i oni su repali svoj dio. Znači, šuma je glumila, skinuli su to platno, tako je, pjevali su.
Zatim smo sljedeći stihovi su Dobri mladić živio u društvu svoje majke, jako brižne starice što vjeruje u bajke. Imali smo staricu, imali smo momka, oni su pratili pokretom, prošetali su ispred nas. Kada se pojavljuje guja djevojka, znači ima ovdje tu stih iz Panja ispuza lijepa guja djevojka. Ovo guja, guja djevojka, lijepa mlada djevojka je tiho u pozadini pjevala, odnosno repala druga grupa učenika. Tu se guja pojavila, lijepa, zgodna, sva puna sebe. Ovo što dolje imamo, joj, joj, crni sine, sine moj, to su nam djevojčice pjevale uz jauk. Jad, jadne majke, tako je, prave male narikače su nam bile. Znači, uz kako su oni pjevali te stihove rep pjesme, tako su druga djeca glumila. Ovdje na ovoj fotografiji vidite naše tintiliniće. Moram vam samo reći, velika, velika pohvala za naše dječake. Pravi reperi, ja se nadam da će možda se neki baciti u reperske vode. Znači, oni su glumili tintiliniće, bili su obučeni u ove žute i crvene majice. Pjevali su, plesali svoju pjesmu Tintilinića. Ovo je bilo stvarno, stvarno zabavno. Ono dalje što smo radili, to su bile mudre izreke. Pokušali smo ih pisati tušem i perom, međutim to je vrlo sporo išlo i teško, tako da smo se ipak okrenuli na crni flomaster. Te poruke smo zatim napravili kao svitak i dijelili smo učenicima i djelatnicima i učiteljima i učiteljicama koje su sudjelovali u ovom našem projektu. Zatim pisali smo i poruku bajke te izrađivali riječnik starih i nepoznatih izraza koje su djeca pronalazila u šumi Striborovoj. Evo i zapravo, kad je završio taj naš projektni dan, nas tri smo odlučili još malo se pozabaviti šumom Striborovom. Iskoristili smo i knjigomjer. Moram napomenuti da u knjigomjeru postoji pitanje nađi rečenicu koja je kako piše mladić uputio majci ili ne, koju uputila majka svom sinu. I moja učenica koja je bila inače malo slabija, nije baš bila luda za čitanjem, napisala je onaj stih od prije iz repa, kaže joj sine, sine moj, tko ti uze mozak tvoj? Tako da domislilo se dijete, odradilo je zadatak. Ovdje smo ostavili zapravo tri filma koje možete naći na temu šume Striborove, koji smo mi gledali sa svojim učenicima. Prvi od njih je igrani film Luka Sanole, to je stari film koji nakon, pa sad mislim da je tek prije nekoliko mjeseci stavljen na YouTube. Prijašnjih godina smo mi njega mogli gledati isključivo preko nekada VHS-a, sad da. Netko nam je snimio na DVD. Osim toga imate jako lijep animirani film švedskog redatelja Alkedije. On vam je čak preveden na nekoliko stranih jezika. Prekjučer sam našla i tursku verziju, tako da će Josipa, mislim da već stavlja poveznice da sam vidjela u chat. I ono što je zapravo nama koristilo najviše kao inspiracije, čime smo se zaista zapravo na kraju najviše možda oduševili, je ovaj animirani film Ane Despot. Em je odlična animacija, odlični su stihovi, zaista smo ih upotrijebili maksimalno. Nedavno je čak bio, mislim, i na Vukovar film festival. Tako da, evo, ako imate vremena s djecom sad u četvrtom razredu, pogledajte, ako ne sve, barem jedan ili dva filma. S obzirom da naša djeca već nekoliko godina sudjeluju u tom filmskom danu, jedne godine smo čak imali i gosta Silvestara Miletu, on je hrvatski filmski kritičar. Mi smo s djecom kroz ove 4 godine radili na pisanju filmske kritike. I sad to u četvrtom razredu izgleda ipak daleko bolje nego u prvom. Moja preporuka je da pronađete, imate na internetu, samo upišite Višnja Pentić ili mali priručnik za filmsku kritiku. On možda nije baš najbolji za prvi i drugi razred, jer su tamo neki pojmovi koje djeca još ne mogu usvojiti, ali s obzirom na to da ako ćete raditi s djecom pojmove kroz ove 4 godine, u četvrtom razredu ćete ga moći dobro iskoristiti za napisati jednu jako, jako dobru i lijepu kritiku. I na kraju učenici su sa našom knjižničarkom obilježili
isto Ivaninu ovu godinu i radili su straničnike na temu priče iz davnina i ti naši straničnici su poslani u Indiju. Mi smo dobili njihove nazad i evo, zaista nešto onako lijepo, ugodno, što nekako, ja mislim, oduševilo je nas, zapravo najviše i djecu, jer su se imali priliku svi podružiti svih 200-tinjak učenika, pa makar na kratko. Mi smo s ovim predavanjem došli do kraja, možda smo malo ranije završile jer nas se trema poprala, pa smo primijetili jednom drugom, jednom trenutku smo se udarali spori, ali ne ide to tako kako mi želimo. Mi se nadamo da ćemo ovo predavanje poslužiti kao poticaj za dodatno otkrivanje bajke, pogotovo nešto možda na razini ili generacije ili škole. Nadamo se da smo vam dali nešto novo. Mi smo svjesni da mi nismo otkrili toplu vodu i da svi vi ovo više ili manje radite, ali možda neka aktivnost negdje pala u zaborav. Ovo je više trebala biti jedna prezentacija kako to izgleda kad se skupi jedna cijela razredna nastava na hrpicu. Neka bajke recimo i dalje žive u našim pričama, mislima i snovima. Želimo se ovim putem da i zahvaliti. Tako je, da. Školskoj knjizi na što su nas pozvali da prikažemo ono što smo mi radili sa našom djecom. Evo, i uskoro će Vinkovačka jesen, idući vikend. Gledamo kroz moj prozor, izgleda da će biti ljepše vrijeme, tako da evo, dođete. Evo, pozdravimo vas na Vinkovačke jeseni i uživajte. Zajedno s nama. Mi smo evo završili. Ako vas nešto zanima, mi ćemo sad probati doći do čete i odgovoriti vam. Nemamo QR kod za evaluaciju, ali nema veze. Ako ima kakvih pitanja, mi ćemo sad odgovoriti na njih. Sekundu, aha, evo chat. Josip, ako nam je nešto promaknulo, molimo vas da nam to kažete, ako nismo vidjeli neko pitanje. Znači, trebate imati tri poveznice, vidim da su ovdje za sve filmove i poveznica je ovdje repa ovog djece. Mi smo snimali djecu ovoga videom, htjeli smo samo audio zapis da ne bi bilo kršenja nekakvih prava, pa evo, ali čučit će za sve. I puno je zanimljive u stvari kada se sluta samo njih, jer onako se dosta dođe, te riječi dođu onda do izražaja. I ono što još možemo reći je da su djeca i nakon ovog našeg projekta i dalje znala pjevati za vrijeme odmora i podsjetiti se na tu našu pjesmu. Evo, hvala još jednom. Josipa, hoćemo li pričekat ili ćemo se odjaviti? Josipa, očito nije očekivala da ćemo mi ovako brzo završiti, da. Tako da, evo, to je puno drugačije kada se to radi. Sada mi vama još pričamo detalje, da, mislim da nema. Ali evo, preporuke za Margaretu, preporuke za ove filmove. Ja bih samo mogla još reći da mi u stvari nije svaka. Nismo pogledali sva tri filma, jer recimo ja sam pogledala igrani film, Ana, ti si pogledala dva ova animirana filma. Mislim, ne možemo sve pogledati sva tri filma, ali evo, barem jedan od ovih filmova će vam dobro doći u radu, a i u ostalom da se i usporedi, jer u ovom animiranom filmu Ane Despot Stribor je vrlo drugačije prikazan od onoga što je recimo u ovom drugom filmu i onako kako ga je zamislila naša književnica. Evo, Miša, hvala svima još jednom. Želimo vam uspješnu školsku godinu. Nemojte se umoriti previše i evo, nadam se da se vidimo. Hvala. Hvala puno još jednom.